Ja sam odmah netom po završetku prvenstva sa direktorom pričao i isključio sam tražio da se 80-90% ekipe zadrži. To je preduvjet. Ja uvijek sam na tragu tog Zagreba prošle godine koje je sjajno napravio sjajan posao u prvoj ligi, ali isključio zbog toga jer su zadržali 100%, tako reći, momčad, nadopunili sa igračem dva i samo zbog toga su ovoga i djelovali ko momčad. Nemamo puno vremena. Vrijeme nam nije saveznik. Nemamo puno vremena za uigravanje novih igrača i ta moja neka molba je i uslišena, moram zahvaliti stvarno na razumijevanju. Zadržali smo glavne igrače, zadržali smo grom momčadi i sad samo trebamo pogoditi dva, tri pravca pojačanja i mislim da ćemo biti izuzetno konkurentni. Ove pripreme koje su već počele, pokazale su sa utakmicama koje smo igrali protiv Slavne Belupe, Lokomotive, da smo možemo ravnopravno igrati i sigurno da će biti detalji i sitnice koje će odlučivati o našoj sudbini u prvoj lizi. Ono što bi rekao Oto Bareš, trebaju mi dva, tri igrača, ali ajmo reći Interu definitivno trebaju, jer konkurencija prve lige i druge nije ista. Što je ono goruća pozicija? Pa u svakoj, trener bi sigurno u svakoj liniji po jednog pravog igrača. Tako smo i mi, malo smo pojačali obranu, vezni red je, ajmo reći, ostao i sad nam treba možda uz Iliju Nestorovskog jedna prava killer špica koja bi, ako se nešto desi, da budemo alternativni na toj poziciji. Mislim da smo na golmanskim pozicijama izuzetno dobro pokriveni. Čović je senzacionalan vratar, držao nas je cijelu sezonu sigurnim i to je ovoga jedna sigurnost. Imamo mladog posavca reprezentativca koji je prava alternativa i mislim da smo tu dobro pokriveni.